osvijetiti nekakav poraz i gorčinu koja je ostala evo nakon 20 godina. Iako je jako teško, znate, naučite živjeti s tim. Ni dan danas mi nije jasno na koji način smo izgubili ovoga od Francuza. I nije mi jasno, druga stvar, na koji način smo dobili Nizozemce. Ali evo, to je nogomet, to je ljepota, to je nepredvidivost i to je ono zapravo što pali cijeli ovaj svijet. Jedan od onih koji je 98. bio pod najvećim pritiskom ne želi nikakav dodatan pressing na leđima današnje momčadi. Mi nećemo prenositi nikakav revanšizam na igrače, da oni su ti koji se moraju revanširati i tako. Nismo ni sad htjeli ih opterećivati jer su dosta bili opterećeni i ovo svjetsko prvenstvo i prošlih evropskih i svjetskih prvenstava, tom famoznom 98. pa kad će ti se nadmašiti to. Dakle, nema potrebe. Od 11-orice vatrenih koji su igrali polufinale 98. s Francuskom, većina je već u Moskvi. Vladić u stručnom stožeru, Davor Šuker kao šef HNS-a, dok kapetan Zvone Boban predstavlja FIFA. Tamo su već i Dario Šimić, Igor Štimac i Mario Stanić, kao i Slaven Bilić, komentator za britanski ITV. Robert Jarni je u Japanu kao izbornik reprezentacije ispod 17 godina, a Aljoša Asanović u Australiji trenira klub iz Melburna. Još se ne zna tek gdje su Zvonimir Soldo i Goran Vlaović, no i oni se, kao i čitava klupa, očekuju u nedjelju u Moskvi. Među njima jedva čeka biti i Petar Krpan, za kojega je poziv Zlatka Dalića gotovo jednako drag kao i Čirin 98. Mi smo isto živjeli iz utakmice za utakmicu, Hrvatska se dizala zajedno s nama nakon svake utakmice. Bili smo klapa, bili smo obitelj, što pokazuje sad i ova, ajmo reći, reprezentacija. Našla sam na čelu sa Lukom Modrićem, zajedno su. Klapa je, vidljivo je na terenu, vidljivo je koliko skaču jedan na drugoga, vidljivo je prije, ajmo reći, na treninzima, poslije utakmice, koliko je to veselja. Tako da, nadam se da će to pokazati i zadnju utakmicu i da ćemo svi opet zajedno slaviti. No na eventualnom slavlju u Moskvi neće biti trenera svih trenera. Imam svoje dostojanstvo koje mi ne dozvoljava da budem, jer Šuker misli da će on biti manje važan ako ja dođem. Nije istina, Šukeru, ti si planetarna zvijezda i mi smo svi mali u odnosu na tvoju popularnost. Čemu ti imaš te komplekse glupe koje prave razdor u Hrvatskom nogometnom savezu? Noći joj je zahvalan brončanim vatrenima koji idu u Moskvu, jer bi to, kaže, moglo dodatno podići elan današnje momčadi pred presudan boj.